Dobar vam večer, poštovane gledateljice i poštovani gledatelji. Dobrodošli u ZIP. U petak u 18 sati i 30 minuta na raskrižju Vatikanske i ulice Svetog Mateja dogodila se prometna nesreća u kojoj je osobni automobil naletio na nepoznatu pješakinju starije životne dobi koja je teško ozlijeđena te prevezena u KBC Zagreb. S obzirom na težinu ozljeda, s pješakinjom nije moguće uspostaviti kontakt, pa se mole svjedoci ili osobe koje bi imale ikakvih saznanja o osobi da se jave policiji. Radi se o starijoj ženskoj osobi starosti oko 70 godina, jače tjelesne građe te prosjede kose. Sutra će se u 12 sati i 5 minuta na Trgu bana Jelačića održati veliki prosvjed nastavnika pod nazivom Hrvatska mora bolje. Kolona prosvjednika krenut će s Trga Republike Hrvatske, a krajnji cilj je Središnji trg. Najavljeno je da će iz cijele Hrvatske doći oko 200 buseva s prosvjednicima. Što na prosvjed kažu naši sugrađani, pogledajte u Glasu Zagrepčana. Sutra najavljen veliki prosvjed na trgu. Učitelji će dakle prosvjedovati. Podržavamo. Na njihovoj ste strani, dakle, mislite da ne smiju odustati od svojih zahtjeva? Pa, mislim da ne treba odustati od zahtjeva, ali isto tako mislim da su trebali s vremenom svako malo tražiti, jer sad odjednom sve je malo... A podržavam. Smatram da zaslužuju puno veće plaće i puno veća prava. Apsolutno podržavam. Imamo unuke koji su školarci, ali mislim da profesori koji se toliko trude zaista nisu nagrađeni kako treba i već je vrijeme da se nešto promijeni i ja im želim uspjeh i želim da ustraju. Podržavam sve. Ja sam inače isto završio za profesora, radim sa agronom po struci, samo sam radim kod privatnika, ali mislim da bi nas nešto privatnika trebalo pitati, jer mi nemamo nikakva plaća mala, loši uvjeti, nisam nikad radio u državnoj javnoj firmi, ali podržavam. Možda ću raditi u školi, možda ćemo u prilike. Ali trebamo svi, i trgovci, i svi ljudi rade za male plaće. Da, podržavam. Mislite da trebaju ustrajati u svojim zahtjevima? Naravno, da. Mislim da bi trebali biti plaćeni u skladu sa svojim zanimanjem, jer je zanimanje jako bitno za sve nas. To nije stvar plaća, nego je stvar koeficijenta koji on traže. I smatram da nije dobro za učenike da nemaju kontinuitet u nastavi, pogotovo za mlade u osnovnim školama koji nemaju neki kontinuitet učenja i koji još nisu stvorili navike učenja, mislim da to dosta njih remeti. Pa jesam, s obzirom da sam ja isto radim u prosvjeti, trenutno na porodiljnom, ali dapače, podržavam. Dakle, mislite da trebaju ustrajati, da ne smiju odustati? Tako je, slažem se. Nek ustraju i dalje, evo, ja bih isto došla podržati da mogu. Mislim da trebaju imati ne samo veće plaće, nego i bolje uvjete rada, to mislim. Trebaju li imati veće plaće? No, trebaju. Zašto? Oni ipak uče nas svemu. Mislite da ne smiju odustati od svojih zahtjeva? Pa ja mislim da ne bi trebalo. Nek sada idu do kraja kako se krenemo i gotovo. To je to. Podržavam, zato što smatram da svi nastavnici i učitelji su visoka stručna sprema, tako da ako političari mogu imati koliko već 10-12 tisuća, mogu i oni. Podržavam od glave do pete. Trebaju svoja tražiti prava. Ako bude stiga doći 100% i podržat, i mora i se, ulicu jedini pravi što traže svoja prava. Ja imam dva učenika, unuka moja, svaka čast. Na dokad će oni to sve, svim podržavam, samo tako napred. Ovog tjedna održana je završna konferencija projekta Kreativna reakcija za nenasilje, čiji je cilj promicati nenasilje i toleranciju. O samom projektu, ali i općenito nasilju među mladima, razgovarali smo sa Sanjom Krznarić iz Udruge Zamisli, koja je idejni začetnik projekta. Gospođo Krznarić, znamo da je ovoga tjedna održana ova završna konferencija vašeg projekta Kreativna reakcija za nenasilje. Kako je to sve proteklo, jeste li zadovoljni? Evo, mi smo jako zadovoljni. U prvom dijelu konferencije, znači, bili su pozdravni govori od Ministarstva znanosti i obrazovanja, zatim predstavnica Savjeta za mlade grada Zagreba, te također djelatnica iz Gradskog ureda za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom. Nakon njihovih pozdravnih govora slijedile su prezentacije drugih udruga koje se bave prevencijom nasilja među mladima, te su, znači, predstavili primjer dobre pra, primjer do, dobro,
primjer dobre prakse. To je znači bila udruga Status M, Ambidexter klub, te ustanova Centra za pružanje usluga u zajednici Luka Ritz. Isto tako da konferencija ne bi bila samo teorijski dio, nakon pauze je Centar za kazalište potlačenih izvelo svoje forum kazalište, te su također svi sudionici konferencije mogli sudjelovati u forum kazalištu i nakon forum kazališta su se održale male grupe gdje su svi sudionici raspravljali o tome što učiniti još po pitanju prevencije nasilja među mladima, te kako bi se još poboljšala suradnja između udruga i škola. Na toj konferenciji bilo je mnogo učenika iz srednjih škola, razgovarali smo s nekima od njih i čini se da su oni dosta zadovoljni ovim projektom. Tako, jako su zadovoljni. Mi smo ovim projektom uključili znači škole iz Zagreba, ali i izvan Zagreba. To je Gospodarska škola iz Varaždina, Srednja škola Oroslavje, Gimnazija Fran Kalović iz Koprivnice i Srednja strukovna škola iz Velike Gorice. Dok smo u Zagrebu uključili cijeli niz škola, jedna od njih je i Gimnazija Tituša Brezovačkog iz Zagreba, te je sve skupa uključeno 14 škola i ovaj projekt se financira jednim dijelom preko Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku, a drugim dijelom preko grada Zagreba. Srednjoškolci su prolazili kroz jedan trening, možemo to tako reći, nakon toga su svoje znanje prenosili svojim kolegama. Tako je, nama se ta metoda kroz rad s mladima pokazala kao jako dobra, te su se znači održala tri treninga za vršnjačke edukatore. Jedan trening je znači bio u Zagrebu u kojem su sudjelovali i učenici škola izvan Zagreba i znači ti učenici su svojim vršnjacima u razredu u svojoj školi prenijeli svoje znanje i iskustvo koje su naučili na treningu. Isto tako su učenici Zagrebačkih srednjih škola sudjelovali na treningu te su oni u svojim školama prenijeli svoje znanje i iskustvo i do sada je sve ukupno održano 14 vršnjačkih prezentacija. Zaista pohvalno. Ako se malo vratimo na sam početak ovog projekta, on se počeo provoditi još 2015. godine. Uh-huh. Kako je uopće došlo do te ideje? Provodi se kontinuirano 2015. godine. Mi smo počeli i prije, ali smo se prije bavili elektroničkim nasiljem. Nekako 2015. je izašao natječaj, te je naš cilj ovog projekta promicanje tolerancije, ne nasilja, ne nasilnog rješavanja sukoba i poštivanja različitosti. Kroz rad s mladima smo uvidjeli da postoji potreba za prevencijom nasilja i kroz ovaj projekt, kao i što sam naziv kaže, kreativna reakcija, smo mlade na jedan kreativan sadržaj uspjeli uključiti tako da postanu aktivni dionici društva, te smo isto tako uvrstili aktivnosti, na primjer predavanje o volontiranju, tako da mladi isto mogu znat gdje mogu potražiti informacije o volontiranju, koja su prava i obveze volontera. Također smo ih informirali o volontiranju u inozemstvu, te na taj način također mogu kvalitetno provesti svoje slobodno vrijeme. Imate li vi neke statističke podatke ili možda što biste ovako rekli, jer projekt traje već 4 godine, kakvo je znači, nasilje među mladima, je li ono u porastu, je li sada možda zadnjih godina više aktualno ovo cyberbullying nego možda fizičko nasilje? Pa cyberbullying je jako aktualan i mi kroz neke druge projekte isto provodimo radionice na tu temu. Ono što smo primijetili da se sa prevencijom nasilja i edukacijom treba početi već u osnovnim školama, I nasilja nažalost ima, ali evo mi u suradnji sa školama nastojimo suzbiti nasilje i raditi sa mladima, aktivirati ih i kao što sam već navela, super je kada sami mladi mogu svojim vršnjacima prenijeti neko znanje i iskustvo. Tako da trudimo se evo pomoću radionica i treninga, različitih predavanja kao i ove konferencije na jedan kreativan način i sve uključiti. Mislite li da postoji možda još neki način te prevencije nasilja među mladima? Pa sigurna sam da postoji. Mi smo isto na konferenciji pričali o tome što bi još mogli
napraviti, jel će uskoro ići i znači prijava na natječaj za 2019. 2020. godinu. Ono što su oni još naveli, njima je odlično aktivno sudjelovati, znači treninzi su im ono na prvom mjestu, zatim radionice po školama također, isto im je super kada se njih uključuje u neke tribine, u okrugle stolove, kada mogu sudjelovati u učeničkom vijeću učenika. Dotaknuli smo se i savjeta za mlade grada Zagreba gdje također se mogu uključiti. Isto tako da se i sami uključe u organizacije civilnog društva, jer mnogo organizacija radi po pitanju prevencije nasilja među mladima i tu su nam potrebni sami mladi da kažu ono što im je još potrebno, da se uključe i da svi na jedan način možemo doprinijeti prevenciji nasilja među mladima. Rekli ste da će uskoro biti natječaj, to znači da ovaj projekt nastavlja i dalje? Mi ćemo projekt prijaviti na natječaj i nadamo se da će nam projekt biti odobren. Usprkos tome, mi ćemo kroz Centar za mlade grada Zagreba, Infocentar za mlade i Klub za mlade provoditi aktivnosti koje se odnose na prevenciju nasilja među mladima. Isto tako ćemo uključiti cyberbullying kao i prevenciju nasilja u mladenačkim vezama, ali sada nam je prioritet prijaviti projekt Kreativna reakcija za nenasilje na natječaj i čekati objavu rezultata. Evo, što biste na kraju poručili mladima? Mladima bi poručila da se uključe, to može biti kroz volontiranje, da se uključe u rad udruga, da se prijavljuju na različite radionice, na različite treninge i da time postanu aktivni dionici društva i da se također u suradnji sa institucijama i sa kroz udruge svi zajedno radimo na prevenciji nasilja među mladima i da oni svoje znanje i iskustvo mogu prenijeti svojim vršnjacima. 228 mačaka doveli su njihovi vlasnici iz 13 zemalja kako bi pokazali svoju ljepotu. Na jednoj od najvećih izložbi mačaka u posljednjih nekoliko godina bili smo i mi, pa vam donosimo sljedeće kadrove od kojih biste se mogli rastopiti. Selkirk Rex zvijezda je izložbe. Radi se o jednoj od najrijeđih pasmina na svijetu, a pozornost plijene svojim krznom koje je nalik na janjeće. No to nije jedina posebnost kod ove pasmine. Živjeti s njima je jako lako. To su, one vole biti okružene poslom, što god da se radi po kući, pomognu. Usisavaju sa mnom, ne boje se usisivača, suđe, peru, svašta. Što god ja radim, oni su tu. Eto, ako nabavite ovakvu mačku, dobit ćete i pomoćnika u kući. Osim što vole raditi, umiljate su i mirne. Nina je stigla iz Slovenije, a uzgojem ove pasmine bavi se kratko. Mužjak ima godinu i pol, samička je godinu dana, tako da smo tek na početku. No među uzgajivačima koji su pristigli na izložbu ima i onih koji se ovime bave i puno duže. Lakše raditi sa životinjama nego s ljudima, ali tako? Je. U svakom slučaju, one vam i vrate sve to. Mi imamo izgajivačnicu od Kalnika u Križevcima i bavimo se s mačkama jedno 25 godina otprilike. I nikad nismo požalili. Ljepotica koju gospođa Božena drži u rukama je Ruby Queen, koja stiže iz uzgajivačnice iz Njemačke. Obožava djecu, voli se igrati s njima. A čujte, ona ima svoje vrijeme spavanja, ono. Ali svako jutro dođe, mora doći reći da je gladna, da treba hranu i sve. Ovih 228 ljepotana i ljepotica imaju dobre preduvjete, ali vrlo stroge kriterije za sudjelovanje na izložbama i natjecanjima. Te mačke se moraju navikavati od malena kako bi bile ovako smirene i uživale na izložbi kako im to ne bi bio stres i zaista svi se mi trudimo da naše mačke to podnose odlično, a svaka pasmina ima propisan jako detaljan standard koji je na nekoliko stranica koji opisuje zaista cijelu fizionomiju, dlaku, oblik glave, očiju, ušiju, dakle zaista do najmanjih detalja. A za izložbu se treba i malo dotjerati. Čistimo prvo lice i ispod se stavi puder, pošto perzijske imaju tak mali nosić i onda im suzice ne braju lijepo ući nutra, onda se tak tu sa strane zadržavaju i onda koristimo prije šoa bijeli puder da se to apsorbira nutra i onda se to tak jako ne vidi.
Među izloženim krznašima vrlo su popularne veće pasmine. Ali ovo je prekrasan dečko. Sve su prekrasne. Mislim, imala sam ja i svoje mačke i pse i sad imam psa i svi bih odnijela doma. Većina ovih mačaka vrlo su mirne, naviknute na ljude i gužvu oko njih. Tako i Đorđo, koji je sa sobom u Zagreb donio i mnoštvo nagrada. Ja sam Safirija i dolazim iz Rijeke. Ovo je moj mačak Đorđo. On je pasmina snušu i to je jako rijetka pasmina u Hrvatskoj. Svaku večer, prije nego što Safirija ode u krevet, on točno zna da je vrijeme spavanja i nećete vjerovati, on je prati i zove, skoči u krevet i onda se mazi i prede. Dakle, on je taj koji uspavljuje Safiriju. Kao na svakom izboru ljepote, i na ovom su oni najljepši i najljepše dobili lente i priznanja. Da za umjetničko izražavanje, čitanje ili učenje stranih jezika nikada nije kasno i kako uživanje u aktivnostima daje najbolje rezultate, pokazuju naši umirovljenici. Neki vole čitati, a neki vole još uvijek i učiti. U sklopu projekta 65+, kao i unutar domova za starije osobe u Zagrebu, organiziraju se zanimljive aktivnosti za sve umirovljenike. Unutar doma Sveta Ana u Novom Zagrebu za sve ljubitelje knjiga nalazi se knjižnica u kojoj glavnu riječ ima korisnik doma Zvonimir Šilić, koji nam je otkrio što umirovljenici najviše čitaju. A ovi redoviti koji čitaju najviše što vole, to je Krimić, Ljubić i Seksić. To su tri teme koje najviše čitateljice traže da pročitaju, jer takvo je vrijeme i vole takve romane. Ono što možda ne znate je mogućnost donacije knjiga domu kako bi naši umirovljenici imali više štiva, pogotovo u zimsko doba, kada većina njih razbrigu traži tružeći se slikovima iz knjiga poput glavnih aktera Danijele Stil ili Agate Kristi. Ono što je zanimljivo što je zapravo to u sklopu projekta 65+, čiji je cilj zapravo poboljšanje kvalitete starije populacije, znači da ljudi koji dolaze, koje žive u domu, imaju još nekakvu dodatnu aktivnost. Uvijek su dobro došle donacije knjiga, tako da najviše nam se čitaju naravno ljubavni romani, trileri razni i to je recimo nešto što je potrebno knjižnici uvijek i uvijek je dobro došlo. Svi koji žele mogu slobodno doći u dom Sveta Ana i donirati svoje knjige. Bila to jedna knjiga ili cijela kutija. Sa nešto bezbrižnijih štiva preselili smo se u učionicu njemačkog jezika gdje se jednom do dva puta tjedno piše, čita i uči jezik. Na satove osim korisnika doma dolaze i ostali umirovljenici. U ovoj dobi se savladava prilično polagano i teško, ali se savladava i učenje jezika je osim toga jako dobar trening za mozak i očuvanje vitalnosti. Imamo knjigu sa tekstovima, sa raznolikim vježbama, a puno i pričamo. Sredinom prosinca slijedi jedna dodatna nova aktivnost u kojoj će zasigurno uživati svi umirovljenici koji vole pisati. Pripremamo časopis Zlatno doba i to na inicijativu jedne naše korisnice koja je u tome vrlo vješta, koja je to kroz život radila i eto negdje do sredine 12. mjeseca očekujemo da će nam izaći prvi broj, a htjeli bi da to budu 3 ili 4 broja kroz godinu. Korisnici doma Sveta Ana žive kvalitetno i dobro, osim dobrog društvenog života imaju i mnoštvo radionica na koje pozivaju sve umirovljenike da im se ako to žele i pridruže. A jedno je sigurno, dosadno im biti neće. Ako je odluka svjesna, voljna da se ide u dom, ovdje se doista može vrlo kvalitetno živjeti. Plesna haljina žutog maslačka poznato je djelo Sunčane Škrinjarić, a sada je dobilo i kazališnu adaptaciju u zagrebačkom kazalištu Lutaka. Prve izvedbe su odigrane, a iduće je na rasporedu 14. prosinca. Gle moje stare kante. I ona je završila u smeću. U knjizi Neugledni maslačak želi ići na veliki cvjetni bal, što na kraju i uspjeva uz pomoć pauka. Kazališna verzija suvremena i odnosi se na brojna pjevačka natjecanja u kojima je izgled nekad bitniji od pjevačkih sposobnosti.
on nikako ne može zapravo postati dio toga jer se osjeća, zapravo nema samopouzdanja i dolazi do jedne situacije gdje mu pomažu razni ljudi kao što su Pauk, Bubamara i tak, da on zapravo sebe osposobi za taj nastup i onda uspijeva mu postati stvarno slavan i vrlo uspješan, ali mu to donosi jedno određeno razočaranje kakvo nećemo sada još otkriti da to ipak to bude dio predstave. Predstava je spoj nekoliko elemenata. Ova predstava je jako značajna po tome što je spoj lutkarskog kazališta i glume u živo. Nešto što nije baš toliko često, bar ne u ovom obimu u lutkarskim kazalištima i naš glumački ansambl je to obavio stvarno fenomenalno. Jako će se zabavljati svi i djeca i roditelji jer se stalno mijenjaju zapravo te razine lutkarska, glumačka, pa i u nekim stilovima tipa mjuziklovska, bajkovita, priča o našoj stvarnosti. Glavnu ulogu Onoma Slačka tumači mladi glumac Adam Skendžić. Maslačak je u početku jedan, tako ćemo reći, mladić, jedna mladica koja nema puno samopouzdanja. I to onda on u toj svojoj potrazi za i vlastitim samopouzdanjem i time definiranjem toga što on želi biti i definicijom tom uspjeha koje on želi postići, reći ćemo da Maslačak onda doživi transformaciju. O kakvoj transformaciji se radi možete provjeriti na idućoj izvedbi koja je na rasporedu 14. prosinca. Na blago pravo, ti ne basiš. Zasigurno najšarenija i najveselija zagrebačka utrka, i to humanitarna, je tradicionalni advent run na kojem se nose kape i kostimi djeda Božićnjaka. Ovom je utrkom u zadnje 4 godine prikupljeno oko 150.000 kuna, a ove će se godine sve odvijati pod motom Zagreb pod suncem i zimi. Kombinacija sporta, humanitarnih aktivnosti i jako puno djedova mrazova, sobova vilenjaka. Zvončići, nasmijena lica te otprilike 3000 trkača, odnosno djedova mrazova, njihovih pomagača, nađe se i pokoja dobra vila. Svi su oni dio popularne sportske božićne bajke Advent Rana. Dakle, očekuje nas utrka na 5 i 10 km u samom centru Zagreba grada. Ideja je napraviti nešto humanitarno u gradu Zagrebu, kad imamo već advent i darivanje. Daraju trkači veselje Zagrepčanima jer ulice preplave djedice i simpatični božićni likovi. Tako je Advent Run, jedna od najfotkanijih zagrebačkih utrka kojima se posebno vesele mališani, a ove se godine po prvi put program proteže na 2 dana. Prvi dan u principu imamo zabavna događanja, imamo susrete, imamo trkače koji dolaze, uzimaju svoje pakete, dakle imamo sponzore koji će se predstavljati i koji su pomogli da se udruga, da se utrka sama desi. A događa se prigodna božićna humanitarna priča. Do sad je u 4 godine za razne humanitarne aktivnosti skupljeno više od 150.000 kuna, a ove se zanimljivo novac u božićno vrijeme skuplja za zaštitu od sunca. Zato što ima veze, zato što u principu zaštititi kožu moramo i zimi. Sami znate ako idete bilo gdje, dakle, ili na skijanje, ili na sanjkanje, hodate po zimi, isto, dakle, sunce vam utječe čak i jače nego po ljetu na vašu kožu i moramo se štititi. Tako će se možda kabanica morati zaštititi i Bandićeva suradnica Mirka Jozić, koja je danas novinarima otvorila dušu te otkrila kako stalno trči te sudjeluje u brojnim utrkama. Vaša osobna motivacija za trčanje? Hvala vam na tom prekrasnom pitanju. Gledajte, ja volim također zdrav život, volim radost, volim božićne blagdane i uvijek je dobro u takvu vrstu događanja gdje se puno i jede i pije i druži uvesti nešto sporta, da prepoznamo i drugu stranu takvog vremena. Vrijeme kada se baš i ne pazi na kilograme, a sama se utrka održava 8. prosinca, dok je spomenuti predprogram dan ranije 7. A prije Advent Rana iduću subotu započinje još jedno izdanje Adventa koje će potrajati sve do 7. siječnja. Kako teku pripreme na Središnjem trgu provjerila je naša ekipa.
kraja dana ostaje suho, a kakvo će nam vrijeme biti na početku novog tjedna, pogledajte u nastavku. U Zagrebu će ujutro i prije podne biti mjestimične magle, a sredinom dana je moguća i koja zraka sunca. Vjetar slab. Jutro prohladno uz temperaturu od 2 do 5, a najviša dnevna se očekuje između 8 i 10 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će biti povoljna. I bilo je to sve u našim vijestima. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.